Prema informaciji naše službe u ovom trenutku imamo 22 nazočna zastupnika. Kvorum za rad imamo, ali za odlučivanje nemamo. Obzirom da nemamo ni za odlučivanje i u ovom trenutku prema evidenciji službe nemamo ni jednog zastupnika sa prostora entiteta Republika Srpska, nemamo političke predstavnike srpskog naroda. Zbog važnosti teme ja ću dati pauzu od 15 minuta da pokušamo osigurati kvorum za odlučivanje. U protivnom, nemamo uvjete za puni rad i odlučivanje. Evo da je pauza od 15 minuta.